Silvije Strahimir Kranjčević, pjesma Moje sreće. Blago onom tko ima zlata, mnogo srebra bijela, pa još koji križić oko vrata, pa još koji vjenčić oko čela. Blago onom koga rese časti, pjevaju mu topovi i zvona. Blago onom komu je u slasti, svijet cijeli šum naplesaona. Blago onom te u tihoj noći samo gali pune želja grudi. I dok sanja kad će draga doći, već ga draga cijelovima budi. Blago vama, stoput blago svima, šapćem crno nebo gledajući. Blago vama među umrlima, odabrani slatko pirujući. Meni nema časti niti krune, nema zlata, srebra nema bijela. Imam grudi uzdisaja pune, crne brige sjede ispućeno. I vlačim se kroz vesele čete, kao nešto što za ljude nije. Miso mi se ko sirotno dijete od kutića do kutića vije. I korim se, još je jada dosti, više nek sam suza lio. Prosjak traži na smetištu kosti, što gospodski pas ih ostavi. I ja rado gladnoj onoj sjeni suzu brišem i srcu je lako. Blago vama, ali kako je meni, vama nikad neće biti tako.